bilo za Pocijeka, PMF-u u Zagrebu. Malo ću samo pričati o šta se događa sa podmorjem kad se nasipavaju plaže. Počeš se klimatskim promjenama. Zašto klimatskim promjenama? Zato što klimatske promjene, temperatura u biti pokretač svega. Danas se točno zna da zbog zagrijavanja mora se, recimo, mijenjaju na kraju krajeva i prirodni procesi. Pa se, recimo, srdela zna razmnožavati prije nego što se, recimo, 11. mjeseca, ne u 12. To bi trebalo, recimo, IOR, to je institut za oceanografiju i ribarstvo pratiti. Dešava se da se neke gorgonije razmnožavaju u krivo vrijeme, spušta se samo muške gamete ili samo ženske gamete, pa nema oplodnje. Znači, temperatura je ta koja može napraviti dosta čuda. Ovdje je, recimo, primjer kako se tamo 50 godina na ovamo ta temperatura povećava. Ovo je još jedan primjer zagrijavanja mora od 2013. godine, možete vidjeti južni Jadran kako se zagrijao, kao i vidite cijeli zapadni dio Mediterana. Ovo tu što se vidi, to je biti ta naša famozna kura koja je hladno more. Ove godine, sigurno ste čitali novinu, krajem 6. mjeseca je bila temperatura u Velikom jezeru na mjeru 30 stupnjeva, odnosno svi proglasili da će biti paklena godina. Veliko jezero na Mjetu je zatvoren sustav, da se često zna grijat, šalje za tih 38 stupnja, a tad su bili ti temperaturni valovi, osjetili smo ih mi u gradu, u Zagrebu, osjetili su ih i ljudi na obali. I ja sam isto mislio da bi mogla biti dosta gradna godina što se tiče vrućine, međutim na kraju je bura koja je puhala gotovo cijelo ljeto, hladila, tako da je što se tiče temperature mora čak i nije bila nešto pretjerano vruća. Koji su problemi vezani uz utjecaj čovjeka na more, vidjet ćete kasnije da to ima dosta veze sa nadoknadom i nasipavanjem obale. Kod nas je, nažalost, kanalizacijski ispusti. Uvijek se još mislio da se, recimo, ta kanalizacija bude 200-300 metara od obale, kao što se prije hoteli gradili, da je to dovoljno da ostane duboko, međutim, niko nije gledao na taj upwelling. Puhne bura i vrati more u biti sve sa većih dubina ponovo nazad na obalu. Ilegalna gradnja od Splita pa na južni je sve više i više imamo takvih primjera. Kanalizacija Crna jama, znači sve odlazi u more, to ovako prilike izgleda. Znači ovi ispusti, često se zna biti po novinama ili po portalima ovakvih slika. Pravi je slovni cvjetanje mora, pogotovo tamo 5, 6, 7 mjesec. Neka se mislila da cvjetanje mora isključivo vezano za sjeverni Jadran, rijeka Po, danas imate zbog turizma cvjetanje mora do cijele obale. Mali kultura, nikako nisam protiv mali kulture, to je potrebno, naša riba je prelovljena, prirodna, moramo imati mali kulturu, međutim mi apsolutno pretjerujemo. Isto tako, na raznim kongresima se govorilo o tome da, ovisno veličinu zgradišta, jedno veće zgradište se može mjeriti sa ispustima čak i do gradova sa 20.000 stanovnika, to je jako, jako puno. Ovo je isto tako, recimo, područje Zadarske županije, Ravljeni su se bunili, ovo je Iš, znači koliko ima strašno puno tih zgradišta okolo. Ovdje je čak famozna ova Lamnjana, znači remontni zavod, popravljaju brodove, farbaju, čiste, bruse, sve to odlazi u more, a ovdje imate veliku koncentraciju zgradišta. Znači, jako, jako puno uzgajališta, natura područja, oni su jednostavno izrezali. Natura područja ima ipak nekakav poseban status, ako želite nešto raditi na moru, morate raditi, baš ste pod pritisom da se radi studij utjecaja na okoliš, puno konkretnije nego, recimo, kada nije natura 2000 područje. Ta područja su uglavnom područja koje su od nekakvog prirodnog značaja, recimo, to su područja gdje je morska cjetica Posidonije. Posidonija oceanika je zaštićena zakonom i sve što se radi u njenoj blizini bi trebalo biti, treba se raditi studij utjecaja na okoliš. Ovdje imate studij Posidonije, a ovo su zgradišta, to je jednostavno izrezano, to se tako ne radi, ali dobro, nažalost, kod nas je to. Tako izgleda podmorje uz uzgajališta, isto kao i kod kanalizacije, znači imate veliku sedimentaciju, ovo je, recimo, što je profesor Katarić govorio, uzgajalište tuna, to je stovilište tuna, on je stalno govorio da kod nas se ne hrani tuna, to jest ne hrani se riba, nego se hrani kavez, i veliki dio, čak nekaj do 30% te srdele palo, pada na morsko dno, dolazi do bakterijske razgradnje, hrane ve soli, i onda imate 5. i 6. danas, to skroz do 10. mjeseca, gdje cvjetanje mora. Ovdje je Posidonija gdje su alge prerasle preko listova i to za godinu dvije jednostavno nestane cijela riba. Posidonija je jako, jako cijela. Ovo je otok Rava 2005.
Posidonija, znači blizu zgradišta, nakon što su još povećali broj kaveza, gdje prošle godine, znači jednostavno na nekim lokacijama potpuno su uništene Posidonije. Nasipavanje obale, dosta velik problem, ne samo zbog nadogradnje ili to jest uređenja plaža, nego jednostavno se neke površine nasipavaju zbog izgradnje hotela, zbog ono što recimo primjer što smo imali po Primoša, ne vidjeli ste da je to stjenovita plaža, oni su jednostavno tu stjenovitu plažu pretvorili u plažu, znači sa sedimentom. To je dosta veliki problem, ovdje su recimo podgore, kad su svoji kolege iz Splita romili, pa nakon nadohrane i nasipavanje plaže, su vidjeli tamo više nema ni života, to je nažalost točno. Još jedan primjer, znači, lokalno stanovništvo koje jednostavno ne poštuje zakone, isto tako investitori koji grade na samo pomorsku dobru. Ovo je uređenje plaža, imali smo dugo negativan primjer prošlih godina u Makarskoj, gdje se jednostavno bacala zemlja, to se ovdje lijepo vidi. Znači, zemlja ne mora biti samo sediment, znači, anorganska tvar, često imate u zemlji i organske tvari, a to je ono na čemu što sam prije pričao, to je javne pece sa riba u zgralištu, što je organska tvar, tu je kanalizacija, znači što više organske tvari imate u moru, to će biti više tanje i soli, to će biti češće cvjetanje mora. Ovako izgleda kada se znači, stavlja taj loš materijal. Ovdje mora biti samo ta odnosa, pa tu je nosa ti sitni čestica mulja koja se onda kasnije raznosi, zatrpava drugi organizme, morsku cvjetnicu, besarđenje, kako su spužve, koralje, znači alge na kraju krajeva, znači svi organizmi malo po malo stradaju. Da je ono što je gospodin rekao malo prije da se pazi, da se održivo gospodari plažama, onda se takve stvari ne bi događaju. Na kraju krajeva imate im puno manji trošak, ne morate donositi nove kamione, šljunka i bacati u moru. Znači, to izgleda recimo poput nekakve Amazone, to je taj cijeli dio u biti zatrpan sa tim sedimentom. I ovo, to je podlaga poput nekakve. Društvene mreže su te koje su pokrenule ovoga, počeli su pisati o tome i stavljati materijale sa tim, tako da dosta veliki problem. Ono što je u biti problem tih te nadohrane, ako je loš materijal, znači dolazi do obogaćivanja mora hranjivim solima, znači tu dolazi cvjetanje mora, znači nagli rast fitoplanktonskih organizama. Cvjetanje mora nakon nekog vremena kada plankton odumire zbog lipida, šećer i tako, on se spaja u niti i to Talijani nazivaju mucilagine ili mukus koji na kraju pada na morsko dno i onda to ovako izgleda. Periske su također stradale i tu biti se ti organizmi zatrpavaju. I ono što mi imamo prirodno, to je nekakva znači, biocenoza fotofilnih algi zajedno sa biocenozom livada morskih cvjetnica. Nakon nekog vremena, ako se tako stavlja taj sediment, dobijete doslovce pustinju. Znači potpuno svi organizmi nestali, imate ovako pustinski izgled. Ovo je recimo snimka iz Vrulja kod Omiša. Prošle godine ronioci koji vode tamo turiste i koji rone nikad prije nisu vidjeli cvjetanje mora. Znači ovako izgleda to, znači taj mukus algi. Ovo je snimljeno sredina 6. mjeseca, znači početak sezone. I ovako je bilo skroz do 11. mjeseca. I ono što se dešava, u biti taj mukus pada na organizme, tu su spužve, imate nešto zadružnih koralja, to jest morozgvi, tu su crvene alge. Ovaj mukus pada na njih, bakterije počinju razgrađivati, prelaze na organizme i ubijaju organizme, tako da u biti je velika šteta. I bioraznolikost Vrulje strašno pada. Ljudi su se borili za Vrulju, za plažu, u biti treba se boriti isto tako za pravu Vrulju koja je nedaleko od plaže, tamo gdje je bio onaj festival. Ovdje možete vidjeti škrpinu, to je škrpoča. Dosta je dugačak materijal, tako da ću sad prekinut. Sad imamo nekoliko primjera tih plaža gdje smo radili. Ovo je Split na Čižnjan. Ja sam imao priliku roniti prije nego što se počelo raditi, jer smo imali jedan projekt sa Posidonijom. Znači, nasuti materijal, tu se stavljalo svega i svačega. Ono što je najveći problem, što je bilo dosta materijala koji se topio, bilo je dosta materijala koji je bio, znači, sitan, znači, nekakva prašina u biti koja se kasnije širila
kilometrima ispod, ovisno o morskim strujama i prema Splitu. Ovdje je bila nekad Posidonija, danas je više nema. Ovo je sadašnje stanje, to se sad malo smirilo, više nema donosa, relativno dobro gospodare sa plažom, međutim, sve ono što je bilo nekad ispod toga nema, znači ovako izgleda morsko dno, ima dosta još uvijek smeća, ali to dno već na 5-6 metara dubine je muljevito. To bi inače trebalo biti 20-30 metara minimum dubine. Stradala je Posidonija, znači ovako izgleda nekakva zdrava livada, a ovako izgledaju livade koje su uništene nakon sedimentacije. Znači, nakon nekog vremena jednostavno livada nestane. Znači, otpadaju listovi i nestaje. Plaža Podgora, prošle godine sa kolegom smo bili zaronili nedugo nakon nadohrane plaže. Ovo je snimka. Dosta je bilo i organskog materijala u tom sedimentu koji je bačen, tako da je došlo do cvjetanja mora. Mislim da ovo nije podmorje koje bi recimo turisti htjeli vidjeti. Ovo nije velika dubina, to je 3-4 metra dubine, znači od onog šljunka, znači dalje izgleda podmorje ovako. To je bio 6. mjesec i došlo je do cvjetanja mora. Znači ovaj mukus koji možete vidjeti, to se s obale ne vidi. S obale imate dojam da je more divno i krasno, ali kad malo stavite masku, onda se vidi kako to more izgleda. I dalje ima dosta ovoga otpada. Automobilske gume su česti organizmi tamo, da tako nazovem. Znači, ovaj je taj prvi dio gdje je šljunak, a ovo je malo dublje, 2-3 metra dubine, znači dosta i more je jako mutno zbog cvjetanja. O plaži u Primoštenu se dosta pričalo, ronili su i na jednoj i na drugoj strani, znači ovo je nasup, sediment, ovo je unutarnja strana. Problem je ovdje što teško možete doći do plaže, a da ne propadnete barem 20-30 cm u taj šljunak, jer su nanosi tog šljunka jako, jako veliki. I ono što je isto tako opasno, ono, mi smo i govorili na Jarunu da kupači misle da je sigurno odu na pola metra dubine, odjedanput počne nagli pad, to se dešava i ovdje. Znači, jednostavno kako oni guraju taj materijal, s druge strane i vjetar nešto čini svoje, ali imate nagli pad. Znači, nakon jednog metra dubine je nagli pad i ako ste nepažljivi, jednostavno možete pasti. Ako ste ako ne znate plivati, to je dosta opasno onda za neplivače. Ispod se nalazi Posidonija koja je dosta rijetka, znači malo po malo taj materijal, očito isto tako bilo dosta i finog sedimenta koji je prekrivao Posidoniju i ne stavio. E sad imamo još jedan primjer plaže koja je ipak u boljem stanju, koja je dobro organizirana, međutim tu je problem što se tiče sedimentacije, je u biti Kvarnerski zaljev, tu je problem velikog grada, to je rijeka, znači opet imate tu i kanalizaciju, imate nekakvu sedimentaciju organske tvari koje se nalazi u ovom donjem dijelu, međutim ono što je ovdje dobro što su oni ovdje postavili veće, velike nakupine velikih stijena ili velikog kamena koji u biti brani eroziju ovog šljunka. To ovako izgleda, recimo, taj početni dio, pličina, i onda počinje sve veće i veće kamenje, onda imate ovdje te velike nakupine, znači to su nekakve stijene bačene koje u biti štite ovaj šljunak da ide dalje i onda je taj donji dio u biti taj fini sediment, ali tu je opet s druge strane, već sam spomenuo, posljedica je blizina grada, kanalizacija, cvjeta more pod normalno, zato što je isto tako veliki zaljev, to je Kvarnerski zaljev, ima dosta organske tvari u tom stupcu vode i zbog toga dolazi do tog stvaranja finog mulja. Međutim, ipak života nekakvog ima, za razliku od one prve dvije plaže, Podgora i Žnjan, znači imate dosta organizama, mogu reći da je bioraznolikost dosta dobra u tom dijelu. I to je primjer kako bi trebalo gospodariti plažama i ovo što je gospodin rekao u Vodicama, znači to su dva primjera kako treba raditi sa uređivanjem ili nadohranom plaža. Još bih samo za kraj spomenuo, to mi je Dalibor spomenuo da bi možda bilo dobro reći nešto o tome. Imamo projekt kartiranje morskih staništa. To je nešto što su države Mediterana već napravile, prvenstveno Španjolska, Francuska, Italija, sad to radi Grčka, već su pri kraju. Projekt je vrijedan 89, gotovo 90 milijuna kuna.
Međutim, to nije dostatno, mi ćemo vrlo vjerojatno samo jedan dio odraditi. Pitanje koliko će to biti kvalitetno, mi na kraju imamo po kvadratnom metru 300 eura. Talijani su imali 10.000 eura po kvadratnom metru za kartiranje, znači fali novaca. Sad, da li će se raditi ovoga samo zaštićena područja ili Natura 2000 područja, to je sad ovisi o zahtjevu ministarstva, ali u biti cilj projekta da se iskartira kompletno morsko dno, čak i ovaj epikontinentalni pojas, jer normalno to ribari bi htjeli, da ovoga primarno zbog lova ribe. Dok ono što je za projekt Bičex i za biologe važno, to su biti ti, taj obalni dio, gdje bi se točno vidjelo koje su biocenoze i na koji način onda postupati sa njima. Evo, to je to.